Zatresimo mrežu! Vrhunski sportski sadržaj od sada na ultimativnoj sportskoj adresi www.sportskenovosti.hr. Hrvatska, Njemačka. Ostajemo sa obiteljom i ostajemo do ponedjeljka. Prvu utakmicu gledamo, nadamo se pobjedi i tako. Drugi krug sigurno, a poslije što bude. A ko ti je najdraži hrvatski igrač? Došli smo u petak, došli smo prijatelja preko jedne agencije. Ostat ćemo do nedjelje poslije utakmice, nadam se da ćemo se lijepo provesti. Novaca smo ponijeli koliko nam god treba i potrošit ćemo sve ako treba. Bitno samo da pobjedimo u nedjelju i nadamo se da ćemo se za 20 dana opet vratiti u Beč.